Da, ja sam evo došla iz Hrvatske, tako da vjerujete sami da je ovo meni još veći doživljaj doći ovdje. Jučer sam stigla i mislim da je, kao što sam čula i od kolegice, da su ovdje izrazito topli ljudi, mi se to jako sviđa. Ja isto tako igram zvučarku, mi bi rekli sluškinju. I ponosna sam i hvala cijeloj ekipi što vjeruju u moj rad. I ja se nadam, odnosno da ću sve od sebe da se evo, i dobro pripremim i da su oni zadovoljni također s mojim radom, kao što su i zamislili. Evo, hvala.